kao hodočasnice iz Splitsko-makarske nadbiskupije na mnogim smo mjestima do sad bili. U Italiji, Španjolskoj i Svetoj zemlji. Prošli smo kroz Austriju, Poljsku i Mađarsku. Posljednje hodočašće pod geslom Svetog Ivana Pavla II. Ne bojte se, otvorite vrata Kristu, započeli smo u Gospinom svetištu Marija Celu u austrijskim Alpama. Posjetili smo Beč, a onda krenuli u domovinu dragog nam pape. Bili smo u jednom od četiri najveća marijanska svetišta u svijetu, u Čestohovi, zatim na mjestu stravičnog stradanja u Drugom svjetskom ratu, u logoru Auschwitz, u kojem je mučenički umro najizvrsniji svjedok vjere 20. stoljeća, sveti Maksimilijan Kolbe. Bili smo i u rodnom mjestu svetog pape, u Vadovicama, a zatim u Krakovu, gradu koji sabire i čuva duhovnu i kulturnu baštinu poljskog naroda. Posjetili smo i dva novo izgrađena duhovna centra, jedan posvećen papi i drugi posvećen Božjem milosrđu i svetoj Faustini Kovalskoj, preko koje je Krist ljudima našeg vremena još jednom poslao poziv na obraćanje i objavio tajnu svoje milosrdne ljubavi. Smo se susreli s kardinalom Đivišem, dugogodišnjim osobnim tajnikom svetog pape Ivana Pavla II. A onda smo krenuli prema Mađarskoj i gradu na lijepom plavom Dunavu koji je obilježio i povijest hrvatskog naroda. Svaka nam je nova stopa otkrila neko čudo ljudske kreativnosti i duhovnosti. Citadela u Budimpešti nije jedina tvrđava koju smo na našim putovanjima vidjeli, ali pogled na grad koji se pred njom pruža, prizor je koji krijepi već pomalo umorne hodočasnike. Posljednji je dan našeg putovanja, nedjelja. Evo nas iznad Dunava, na Citadeli, iznad Budima i Pešta, naš iskusni hodočasnik. Što vi kažete? Evo, ja sam se navukao na hodočašća, od prvog hodočašća bračnih parova u Rim. I jesmo se i umorili, ali je bilo vrlo, vrlo interesantno, vrlo duhovno i vidjeli smo stvarno prekrasne stvari u ovom našem dijelu Srednje Europe, kojega inače prije nisam toliko ni poznavao, osim ovog zapadnog dijela u Mađarskoj i u Slovačkoj nisam do sada bio, niti u ovom južnom dijelu Poljske. I to su stvarno i lijepi gradovi i puno je povijesti, puno je kršćanstva i nekako se stvarno osjećam kao da sam doma. Znači nije nešto strano, nego nešto domaće je ovdje. A ova naša mala crkva u autobusu je super. Iako smo mi laici u njoj, malo i u manjini. Mala crkva u autobusu, eto, o njoj nismo ništa čuli do sad. Još malo možete opisati to raspoloženje male crkve u autobusu. Ima dosta smijeha. Smijeh ide uz hodočašća, zar ne? Je, naročito je to interesantno jer stvarno naš autobus je prepun ovih vrhovnih glava naše crkve u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. Ukupno je svećenika koju sam uspio izbrojati 6, jedan tajnik, imamo 4 službenih lica, šta novinara, šta vodiča puta, još dođe neki vodič sa strane i sad nas je možda jedno 15 laika, ali nekako se držimo. Istaknuti. Ovo nije samo prigoda da nešto naučimo, nego da se i opustimo, nasmijemo zajedno. Što nam donosi taj neki humor i drugačiji život? Pa donosi to da nekako doživljavamo sad te svećenike, biskupe, monsinjore kao neke ljude koji su nama praktički prijatelji u stvari, s kojima razmjenjujemo normalne misli, sigurno i ove neke duhovne, neke
dileme ili ideje, možemo razmijeniti s njima, ali isto tako i onaj svakodnevni život, znači nije ovaj sad nešto čudno, ovo četvrto hodočašće na neki način sad je to već postalo normalno. Bilo bi mi čudno sad ići na takvo putovanje, a da njih nema. A što ćemo reći o svecima koje smo, nismo ih možda upoznali ovdje, ali smo se podsjetili na njihove živote. Što vas inspirira, evo kad spominjemo svetog Ivana Pavla II. I svetu Faustinu Kovalsku? Pa dobro, sveti Ivan Pavao II. Je svakako dirnija moj život. Imao sam dva susreta s njime, ne skroz blizu, ali onako u blizini. I cijelu moju malu obitelj sa dvije čeri dok su još bile male. A ove ostale sad na neki način učim da su oni svi povezani su. Čak su neki djelovali zajedno u istom vremenskom periodu i nastavljali su jedan na drugoga ono što su bile njihove zamisli ili njihova inspiracija od Boga. Tako da sve mi je to nekako sad postalo blisko i sad mi još nedostaje poneki komadić tog mozaika što me vuče na neka buduća hodočašća. Sveta Faustina, apostolica Božjega milosrđa ili tajnica Božjega milosrđa, što za vas znači? Hoćete li vi biti sad možda apostol Božjeg milosrđa? A ne znam ja šta ću ja biti, ali u svakom slučaju sad se na neki način upozna, shvatio sam ko je ona. I šta je, ona je na neki način prenijela direktno poruku od Isusa, šta to znači, šta znači njegova smrt na križu, kako je on izlio to milosrđe na nas. I to je nešto što smo sad naučili, sad je to nešto nama blisko, što će nam ostati vjerojatno zauvijek u nekakvom pamćenju. A i ne može se biti kršćanin bez milosrđa? Pa ne može, mora se opraštati i davati nekome i ono što ne zaslužuje, to je za mene nekako milosrđe. Tako da u stvari moraš biti dobar prema svakom u svakom trenutku bez obzira u kakvoj se situaciji nalaziš i kako se taj drugi odnosi prema tebi. I nositi strpljivo svoj križ. Tako, iako mi Dalmatinci nismo baš strpljivi, ja pokušavam biti pa onda mi se kupi, onda u jednom trenutku eksplodiram 100 puta jače nego što bi trebalo, onda svi u meni gledaju luđaka, ali nema veze, barem onaj dugi period vremena glumim da sam miran i strpljiv. A oprosti mi Bože što sam Dalmatinac. Dalmatinac u Budimpešti još jedan, nešto mlađi sa životnim zvanjem koje rijeđe, napušta prostor tvrđave i spušta se niz brdo Gelert. On je sada đakom, nadbiskupov tajnik, a nekoć je bio mornar. Odlučio je promijeniti plovilo i umjesto na ratnom brodu Hrvatske vojske biti u Kristovoj lađi, kao ribar, onaj koji u more ljudskih života baca mrežu milosrđa i svetosti. Meni je tu zanimljivo evo, susresti čovjeka na ovom putu, odnosno nekako kao da se zrcali čovjekova nutrina. Pritom mislim, evo, vidjeli smo da je čovjek sposoban za jednu krajnost zla Auschwitza i zla koje se tamo dogodilo, a vidjeli smo također i drugu krajnost čovjeka, ono Maksimilijana Kolbea recimo na istom mjestu, koje je jedno svjetlo u toj tami, ili primjerice Edith Stein ili Ivana Pavla II. Koji pokazuju neku drugu sposobnost čovjeka, odnosno pokazuju da čovjek unatoč toj svojoj nekakvoj unutarnjoj rani koju nosi ipak može biti dobar, ipak može uz pomoć Božju postati svet, postati drugačiji od toga što se tu dogodilo u tom logoru. A nekako, evo, mene najviše možda dotakla Čestohova, odnosno Blažena Djevica Marija u Čestohovi, ti njeni ožiljci evo, na njezinom licu, koji kao da, iako što nema tu ranu istočnog grijeha, kao da želi sudjelovati u našem tom trpljenju, evo, te njene crte na licu, taj ožiljak kao da je jedna slika te naše ranjenosti, odnosno te sposobnosti čovjeka za dobro, ali i za zlo. I kao da Marija želi biti blizu nama i želi nam pomoć da idemo evo, pod njezinim zagovorom kao Ivan Pavao II.
prema gospodinu, prema tom njegovom milosrdnom srcu i u suradnji sa njim ipak se može mijenjati ovaj svijet. Jeste li vi spremni na ožiljke na svom licu, u svom životu? Trebamo li biti spremni i očekivati ožiljke? Pa ja sam prvenstveno mislio taj nutarnji ožiljak, odnosno tu ranu istočnog grijeha koju mi nosimo, to sam prvenstveno mislio, ali i svakako da se kroz život prolazi sa jednim ožiljcima, ali mislim da je to naša realnost s kojom se nosimo, možemo nositi upravo samo sa Isusom Kristom, odnosno On je onaj koji nam može dati sposobnost da unatoč tome ljubimo jedni druge i onaj koji može, evo, svojim milosrđem pomazati te rane, iscijeliti ih. A što to znači ljubimo jedni druge unatoč svemu? Dakle, da ti ožiljci budu podnošljivi iako su ožiljci? Pa svakako to znači da, evo, se ne krećemo na razini emocija onoga što doživljavamo na toj liniji, nego znači na jednoj dubljoj liniji ući u jednu dubinu u kojoj, evo, ići na jedan način možda i protiv tih svojih emocija, protiv sebe, u smislu da, evo, dati život za drugoga. Jer svakako, evo, ako ćemo gledati Isusa Krista kao jedno, kao ogledni primjerak i kao ono što mi slijedimo, on je išao isto protiv sebe. On je u Getsemanskom vrtu se znojio krvavim znojem. On je primio na svoje tijelo udarce, rane je primio za nas. Tako da, evo, to je naš put, nije baš lagan, ali je uz njegovu pomoć moguć. I to je, po meni je to najveće svjedočanstvo istinitosti kršćanstva. Da, evo, unatoč tom otporu koji se javlja, unatoč tom trpljenju, ranama, čovjek je sposoban ljubiti. To možemo vidjeti u Maksimilijanu Kolbeu koji je, evo, dao svoj život za drugoga. To sigurno nije bio ni malo sentimentalan događaj, ni malo događaj ispunjen ugodom. To je bio događaj sebedarja gdje je on dao čitavog sebe za život drugoga. I to je naš put. On nije svaki put ugodan, nije svaki put radostan, ali je takav i sigurno da malo po malo kad hodamo tim putem da se događa i nutarnja radost koja nije neka eksplozija radosti, ona je tiha radost, tiha jedna radost zajedništva sa Isusom Kristom. I na kraju dana dobro se na to podsjetiti, razmisliti o svome danu, o svima onima koji su nam možda digli tlak, koji nam smetaju, a i mi smetamo drugima i na taj način zaključiti svoj dnevni hod. Evo, pa u tradiciji crkve postoji to, ta molitva povečerja, liturgijska molitva, s kojom se svakako mi završavamo svoj dan i u njoj ispitujemo svoju savjest pred Bogom i pred drugima i svakako da tu dolazi do određenog i pokajanja, ali i izmirenja s drugima. Moramo žuriti, čekaju nas. Imamo još puno putova. Aj Bog! Sunčano jutro u Budimpešti, kraljici Dunava. Idealno je za razgledavanje glavnog grada Mađarske. S jedne strane Budim, a s druge Pešta. Uz rijeku, veličanstvena zgrada Mađarskog parlamenta. Tu su i obilježja Hrvata o čijoj se sudbini kroz povijest odlučivalo i na ovom mjestu. Heroja, kipovi su važnih osoba iz mađarske povijesti, počevši od njihovog prvog kralja, Svetog Stjepana. U starom gradu Budimu sve je kao u priči, scenografija povijesnih filmova. Stižemo pred crkvu naše Gospe, koju je u 11. stoljeću podigao prvi ugarski kralj i ujedno svetac, Sveti Stjepan, zaštitnik Mađarske. U njegovo su doba Mađari do kraja prihvatili kršćanstvo.
Kralj se priklonio crkvi na zapadu, osnovao nadbiskupiju i položio temelje crkvene organizacije u svojoj zemlji. Stari je kralj Stjepan prije smrti Mađarsku posvetio djevici Mariji i proglasio je njenom zaštitnicom. Zbog odanosti kršćanstvu i papi proglašen je svecem. Danas se crkva naše Gospe naziva i Matijaševa crkva, ali prema jednom drugom monarhu, hrvatsko-ugarskom kralju Matiji Korvinu. Naziv Korvin on je dobio prema gavranu iz svoga grba, a pamtimo ga kao uspješnog vojskovođu u obrani evropskih zemalja od Turaka i promicatelja renesansne kulture i humanizma. Crkvu naše Gospe obnovio je u 15. stoljeću i u njoj održao svoja dva vjenčanja. Time ona postala mjesto krunjenja i vjenčanja budućih kraljeva. Dio su povijesti ove crkve i ožiljci turske okupacije i Drugog svjetskog rata. Jedno je vrijeme ona bila pretvorena u džamiju, a onda je, nakon oslobođenja u 17. stoljeću, ponovno postala katoličkom crkvom. Teško je oštećena u bombardiranjima u Drugom svjetskom ratu. Sovjeti su je tijekom okupacije koristili kao vojni kamp i opljačkali. Kasnije je obnovljena sredstvima mađarske vlade. U crkvi naše Gospe ili Matijaševoj crkvi slavimo misu, posljednju na našem sedmodnevnom putu. Splitsko-makarski nadbiskup u homiliji se prisjeća svih mjesta kojima smo prolazili, na kojima smo mogli vidjeti što je značila i što danas znači povezanost života i vjere, kulture i evanđelja. Razgovarali smo na hrvatskom jeziku i na jeziku iskrena srca sa svecima čije smo stope pratili. Ja sam najviše krenula na ovo putovanje zbog Svetog Ivana Pavla i zbog Božjeg milosrđa. To mi je bilo, jučer mi je bio vrhunac, tako da sam tu našla kompletno ispunjenje svih svojih snova, želja, molitvi, i kad sam davno prije XY godina krenila molit krunicu Božanskog milosrđa kojeg svaki dan molim, nisam mogla vjerovati da će me dovesti tu. I to je nešto što životni san mi je ispunjen. Što to ima toliko porukama, sestre Faustine? Vidim da su mnogi vjernici oduševljeni time i čitaju njen dnevnik. Sve lipo, sve dobro, sve pozitivno, cijela nada, rješavanje svih životnih problema, situacija i samo vjerovat Bogu da će u svemu izvući najbolje i puno bolje nego što mi mislimo i što mi za sebe krojimo i želimo. Ali kako može život jedne redovnice pomoći ženi koja nije redovnica, koja živi u braku, ima djecu, ipak to nisu isti uvjeti? Može, zato što je iznad nje Božje milosrđe. Samo moli Božje milosrđe, Isuse, ja se uzdam u tebe. Evo, dovoljno je to reći dnevno, 10 puta, 20 puta ili jedan put. A kako konkretno postupati? I ona je imala problema, nije njoj sve bilo glatko, nije uvijek bilo ugodno sa sestrama. Ja mislim da nam je Bog svima da probleme da izađemo iz njih jači. Da nam da neke probleme, neke životne situacije, razno razne obiteljske, u odgoju dice, u braku, u poslu, u svem tom što čini život svih nas ljudi, da nam Bog daje te neke situacije, da nas malo spusti, da kaže ajde sad malo stani, malo prikoči, razmisli šta dalje napraviti. I onda pustiš i pomoliš, izmoliš krunicu Božje milosrđa, nađeš odgovor. To je cijelo životno iskustvo, učenje, ali samo treba moliti i vjerovati. I samo reći Isuse, ja se uzdam u to. Ali nije jednostavno. Nije jednostavno. Nije jednostavno, ali kad čovjeku to postane neka navika. Ja recimo ne mogu zamisliti dan da ne izmolim tu krunicu. Di bila da bila. Krunica je uz mene. Ok, zazive Božje milosrđe, možda nisam u prilici otvoriti mobitel, pročitati ih i to sve. A krunica je tu, jako kratko i
duša je puna. Možda je najvažniji taj početak, razbiti strah i od križa i od prihvaćanja križa, kao kad učimo plivat, bojimo se skočiti u more. Pa bojimo se, ali ja nisam imala sam jednu životnu situaciju i samo sam rekla, Bože, šta bi ja sad napravio, šta da ja sad, i onda vidim sliku, pa to je to, evo, to je ta krunica, to je taj početak i to se dogodilo prije toliko godina i to je jednostavno svakodnevna stvar. Dogodilo se nešto u mom životu gdje sam ja rekla, evo, postoji neko ko me vodi, neko ko me doveo do ovdje, ko će me prebaciti preko svih mojih problema. Nema veze, bit će teško. Svi mi imamo situacije koje ne bismo želili, koje bismo želili izbrisati u svom životu, ali sve je to za naše jačanje. Ja to stvarno tako doživljavam. I ovo mi je vrhunac. Žurbi posljednjeg dana imamo još vrlo malo vremena za kupiti pokovu sitnicu za one koji nas željno iščekuju kod kuće. Kraljevna na zrnu graška, za koga ste to kupili? Za moju unučicu malu, Helenu. Zašto? Baš to za nju? A zato što je fenomenalno, ne može ništa izgledat lipše od ovoga. Mala minijatura, božja divota. Nas u maloj crkvi u autobusu. Idemo prema našoj maloj Mari, tako se predstavila. Mala Mare, zapravo velika Mara. Zvali stalno Mala Mara, jer je mater bila Mara, baba Mara. I ja Mala Mara i ostala do dan danas. I tako se divno osjećam kao Mala Mara u Franjevačkom redu našega divnoga Franje, svetoga Franje. I što vi kažete, evo posljednji nam je dan. Još malo se vozimo autobusom. Ja sam to se nekako doživjela jako upečatljivo. Tak, ta rič mi je nekako, baš mi je prožila ono do zadnjih iznenaka stanica mojih u mom tijelu. Zaista, to sam proživjela baš duboko, duhovno. Evo, i to se, toliko Bogu zahvaljujem. I počašćena sam što sam bila baš na ovom nadbiskupijskom hodočašću. Koje se priprema evo i za dogodine, za 100 godina života našega divnoga, svetoga Ivana Pavla II. Eto, već sam to i svjedočila ovdje u autobusu, da sam bila na njegovim dolascima u našu domovinu, osim u Rijeku i Osijek. A na ove druge, čak i Banja Luku, na proglašenje blaženim Ivana Merca, znači i Dubrovnik, znači prvo je bilo u Zagreb, naravno, a onda kad je dolazio u Split, onda smo išli u 2,5 sata, da bude onako kao što smo i dolazili gore na hipodromu u Zagrebu, u 2,5 sata, kad smo se smrzavali u onim jutarnjim ranim satima, kad je bilo ona rosa, hladnoća, mi smo se skupili jedna uz drugu, sve što smo imali robe na sebi, zaogrli smo se i grijali jedna drugu, a onda smo tako odlučili, da s obzirom da smo prva župa do Ždjana, sveti naš dragi Josip, isto smo tako odlučili da u tim jutarnjim ranim satima se spustimo dolje uz more. Tako da smo i tu se pripremali u pjesmi i molitvi do dolaska njegovog. A čemu sve to smrzavanje, pripremanje, zašto? Pa šta je to u odnosu na ljubav prema Bogu? Šta je on sve za nas podnio? Poslije podnevnim satima iz Budimpešte se vraćamo u Hrvatsku. Predah na dugom putovanju autobusom tražimo uz jezero Balatan. Na kraju putovanja razgovaramo i s našim pastoralnim vikarom. Vaši dojmovi na kraju svega. 7 dana, ovo je 7. dan hodočašća. Obišli smo Marina svetišta, austrijsko, poljsko. Ja sam zapravo otkrio malo Poljsku, nisam prije toliko poznavao. Osobito mi se dojmio i Čestohova i Krakov i druga mjesta koja smo posjećivali. Tu smo nekako doživjeli onu izvornu, snažnu pobožnost kod Poljaka, u njihovim crkvama. To je nešto što
možda nismo očekivali od Poljaka, što nas potiče da i mi nekako tako nastojimo na taj način svjedočiti svoju vjeru kao oni. A drugi dojmovi su vrlo različiti. Svatko od nas, ja mislim da kad ide na hodočašće, malo izlazi iz onog svakidašnjeg i uobičajenog, ostavlja to sa strane, ide tragovima duhovnosti, duhovnih ljudi, svetaca, da na njihovim mjestima gdje su oni živjeli svoje kršćanstvo, da se i sam nadahne, da dobije poticaj i da nađe zagovornike i da tako duhovno osnaži i ojača na ovom hodočašću. Uz jezero Balata našli smo i nešto mlađe hodočasnike. Koliko je tebi godina? 21. I što je reći da si krenula na ovo hodočašće? Pa evo, nekako ja i moj dečko smo nekako našoj vezi zaštitnik Ivan Pavao II. Mi smo ga tako odredili. I eto, inače smo i u Frami i naši su bili prije par godina na susretu mladih. Isto su sve prošli, tako da mi nismo mogli ići tad, pa nam je bila želja isto i otići. Sad sve to vidjeti, tako da baš smo evo oduševljeni. Što te je posebno oduševilo? Pa evo, svetište kod sestre Faustine, tamo sam baš nekako osjetila vrhunac ovog hodočašća i baš nekako me dotaklo se. Eto, tamo i pošto je milosrdni Isus, isto jednostavno se osjeća taj mir i prožetost Duhom Svetim, baš nekako prekrasno. Možeš li ti živjeti slično kao sestra Faustina, premda nećeš biti vjerojatno redovnica? Pa evo, trudi se svaki dan sa ljudima i širiti vjeru, jer jednostavno mislim danas je i kod mladih jako to teško, ali može se uz Božju pomoć da se sve da. A kako širiš vjeru, ako smijemo znati? Pa pričaš evo, ili? Pa pričam, i kad neko mi se povjeri kad mu je teško, sve evo ja konkretno kažem mu, jednostavno molitva sve rješava i daje ti snagu u životu. Evo, prvi put čujem da momak i cura u vezi uzima u zaštitnika svoje veze. Da, pa evo, pošto Ivan Pavao II. Nekako dosta bio s mladima i nama se to jako svidjelo i idemo njegove savjete, jednostavno primamo i kao da učimo od njega, kao da na njemu učitelj i pomaže nam jako to i u teologiji tijela i eto, jednostavno. Tako je. Da. A zašto sve to? Želite biti radosniji no drugi ljudi ili je nešto drugo razlog? Pa jednostavno želimo živjeti vjeru ispravno i ne znam, ona je nekako baš ono na prvo odma klika i to je tako. A zašto želite živjeti vjeru? Zašto si ti uopće vjernica? Pa zato što želim živjeti za Krista, jer on je dao život za mene. Ja želim dati nešto od sebe i to je, jednostavno sam tako cijeli život i u tome odgojena i to mi daje snagu i vidim da je to jedini ispravan put. Po čemu vidiš? Zato što sam radosna, imam, osjećam mir i kad mi je teško, to mi daje snage i jednostavno bez toga ne mogu zamisliti svoj život. Lakše govoriti, je li to istina? Hoćeš li nam i ti sad nešto ovako lijepo reći i objasniti zašto ste vi odabrali baš Ivana Pavla II. Da bude zaštitnik vaše veze i od čega vas zapravo treba štititi? Mogao bi sad pričao o tome cijeli dan, jel? Pa izabrali smo Ivana Pavla II. Zato što je on prije svega bio velik čovjek, velik vjernik i veliki teolog i filozof. O čemu ljudi čak manje pričaju, ali zapravo njegove ideje su filozofske, vrlo, vrlo revolucionarne, jel? I onako praktične za svaki dan. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy Spirit.
to je revolucionarno, rekao si, revolucionarno. Pa cijela njegova zapravo filozofija kojom se on bavi od početka, znači sve ima glavu i rep. On još od kad je predavao na katoličkom sveučilištu u Lublinu, on je svojim mladima govorio i ja kad sam gleda njegova i čita, dosta proučava njegova predavanja, što je on kao profesor etike govorio, baš ima osjećaj kada govori meni, vrlo su aktualni i danas, jeli, pogotovo za nas mlade, i što je on govorio i kad ih je vodio u planine i na skijanje. To, mislim da bi možda, sad ne znam kako je to na našem teološkom fakultetu i slično, ali svakako bi mogao biti uzor našim, jel, profesorima i filozofima. A tko te uputio na njega? Kako si ti uopće došao do svih tih informacija i sadržaja? Pa valjda me Bog pumpao, ne znam, jedini logičan odgovor. Ne, jednostavno me to zanima, volim to, volim čitat, volim eto. Tako kad se krećete u tim krugovima, lako dođete do takvog sadržaja. A zašto si vjernik, zašto si odabrao to biti? Pa uvijek je prvi odgovor bude odgoj doma, eto, ne znam. I onda, eto, dalje produbljivanje sam od... A može se reći od krizme pa dalje, evo naš Don Ranko nam je govorio o busu, isto kako tek kad ljudi završe ove prve sakramente, pričest i krizmu, kad završi vjeronauke, tek bi onda treba početi ići na vjeronauke. Pa ja sam upravo to i napravio, mi baš kad smo završili krizmu u srednju školu, tek smo onda dublje počeli ići na vjerska događanja, ne znam za govorim, tipa nadzemlje, imamo studentski vjeronauk, framu i slično. Tek onda smo počeli, ajmo reći, više to proučavati. I što si dobio time? Pa evo, koristi. Pa naravno da ima, plodovi su tu, pa padre Pio je isto rekao, kad su mu rekli da je on grozan, da ne treba crkvi, on je rekao je, ali to vam je dokaz da ja trebam crkvu, a ne ona mene. Eto, to sam dobio, ja sam dobio crkvu. Crkvu? He, ona ne treba mene, nego ja nju. Zašto? Pa, zato što, kako ćemo biti dobri, kako ćemo širiti ljubav, vjeru, poniznost, sve, to je jedina istina je u vjeri. Čovjek može biti ateist, može biti dobar, ali ono u dubinu, baš u potpunosti, uvijek će ga nešto naljutiti, ali ovdje baš u potpunosti možete živjeti, ono, slobodno. Slobodno. Što vas dvoje onda planirate, vjenčanje? Kako me vata za svaku rič, to mi se sviđa. moja zadnja rič u rečenici je sljedeće pitanje. Nikad se ne zna, pa ali svaka veza valjda počinje s tim da jednog dana završi vjenčanje. Zašto bi inače ulazili u vezu? To je nešto vrlo ozbiljno. I to je jedan put koji nije ni lagan ni ništa, ali svaki put treba, tako i veza, započet s ciljem da se ljudi vjenčaju, tako i faks. Nećeš upisati faks ako ga ne planiraš završiti. Ja. Pa znate šta, mislim da smo dobili najbolje moguće sugovornike za kraj našeg putovanja i imamo čak i pljesak. S jezera Balaton ćemo se oprostiti od vas, dragi naši gledatelji. Vraćamo se kući u Hrvatsku. Evo, zvonimo mi. Mi smo čudo njegovo, čudo njegovo, da živi sve što sa križa. Da u svakom od nas.